Evo, danas smo održali 302. sjednicu vlade i iskoristio bih ovu prigodu da još jednom naglasim značaj jučerašnjega dana, dakle dolaska prvih 6 višenamjenskih borbenih aviona Rafale u Hrvatsku, čime smo zaključili veliki projekt koji je trajao praktički kroz puna dva mandata naše vlade nakon strateške odluke o nužnosti nabave novih aviona s obzirom na rok korištenja koje su MIG-ovi imali, a to je praktički do ove godine. Mi smo, kao što znate, krenuli tu proceduru u vremenu prve naše vlade. Ta prva procedura sa odabirom izraelskih američkih F-16 aviona koji su bili dodatno adaptirani u Izraelu nije na kraju realizirana do kraja. Međutim, drugi proces koji se vodio izravno iz kabineta MOL, dakle predsjednika vlade, u suradnji sa Ministarstvom obrane, sa glavnim stožerom, sa Hrvatskim ratnim zrakoplovstvom, sa svim drugim dionicima, je rezultirao odabirom Rafala, koji su jedni od najmodernijih aviona uopće današnjice, sa svojim performansama koje Hrvatsku sada čine na prostoru između Njemačke i Grčke, praktički silom koji ima najsnažnije zrakoplovstvo, kada se kompletira eskadrila sa dodatnih 6 aviona, a to će biti otprilike do veljače iduće godine. Mi ćemo u tom trenutku biti u poziciji kako nikada do sada nismo imali kada je riječ o našim obrambenim sposobnostima. Činjenica da su ovi avioni, oni su standard F3R, avioni koji imaju doletu 3700 km, imaju dva motora, oni mogu biti i lovci, izviđači, taktički i strateški bombarderi i tankeri, praktički mogu obavljati toliko kompleksne zadaće da sve ono što je Hrvatsko u smislu sposobnosti Hrvatskog ratnog zrakoplovstva dugoročno je zadovoljeno, a vijek njihovog korištenja će biti najmanje 40 godina. Tako da je ova strateška investicija koja je potpisana 2021. i u kontekstu strateškog partnerstva koji imamo sa Francuskom, to je prigodom posjeta francuskog predsjednika Macrona, zaista označila novu fazu sposobnosti Hrvatske vojske. Ja smatram da smo i financijski jako dobro vodili taj proces. Do sada je plaćeno 888 milijuna eura. Dakle, to je podatak koji jučer nisam imao, danas sam ga provjerio. Prema tome, mi smo i naše pristupanje u europodručje izveli na način da smo vodili računa o stabilnosti javnih financija i naravno nismo taj proces doveli u situaciju da bi nam utjecao prirodno pristupanje u europodručje na javni dug i na taj način smo vrlo mudro pratili plaćanje rata kroz godine i na taj način dobili i avione i europodručje. To je ono što je najvažnije, a to govori o ekonomskoj i financijskoj snazi Hrvatske, ne samo o novoj obrambenoj dimenziji. Zahvaliti potpredsjedniku vlade i ministru obrane Anušiću, njegovom prethodniku Banožiću, želim zahvaliti i potpredsjedniku vlade i ministru obrane Damiru Krstičeviću, svako od njih je dao svoj doprinos, naravno i svim ljudima u okviru Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, gospodinu Križancu, gospodinu Tretinjaku, načelniku glavnog stožera, gospodinu Kundidu, njegovom prethodniku Kranju, ali zaista i svima koji su bili uključeni u ovaj proces i koji su davali pozitivne impulse, pa i odobrenja na donošenje svih ovih odluka. Tu mislim posebno na saborski odbor za obranu, koji je pratio ovaj rigorozan, transparentan proces odabira, gdje smo imali dvije ponude za potpuno nove avione i dvije ponude za korištene avione. Mi smo odabrali Rafale, koji su bili korišteni zadnjih 10 godina, u svemu, kao što ste vidjeli, praktički kao novi. Druga stvar su ovi europski koridori, prometni, to je nekako prošlo ispod radara, međutim, uvrstili smo Hrvatsku u transeuropsku mrežu na 4 prometna koridora, dakle uz mediteranski i uz ovaj koridor Rajna-Dunav, gdje smo već bili ranije, sad smo i na ovom zapadno-balkanskom, istočno-mediteranskom i na koridoru Baltik-Jadran, a posebice poveznica prema Splitu,
proporcionalno, gotovo nitko osim nas i Njemačke nije na 4 koridora, a to je novih 802 km pruga, 706 km autocesta, urbana čvorišta i Varaždin i Zagreb i Osijek i Rijeka i Split, nove luke, Korčula, Starigrad, Hvar, Supetar, Preko, Rogač, Radi, Cres. Na taj način smo napravili veliku pravnu podlogu za ulaganja u prometnu infrastrukturu u budućnosti. Ovaj podatak Državnog zavoda za statistiku, Hrvatska, realni rast u 2023. 3,1% među najvišim u Europskoj uniji, dodatni prosječni rast plaća, sad smo praktički na 1248, što znači da u našem mandatu plaća prosječna narasla 500 eura u Hrvatskoj od 2016. do 2024. a javni dug je spušten na 63% sa tendencijom da ide ispod 60% i to je itekako korisno i važno. No, nema ništa novoga u odnosu na ono što sam rekao jučer, dakle sastanci se nastavljaju jučer tjedna, nikakvih detalja o bilo koje teme nije bilo, a za ovo što je bilo danas, ne znam, imao sam druge sastanke, pa to nisam pratio. Je li vama to prihvatljivo da se traži ukidanje financiranja jednog medija, da se traži zapravo kroz retoriku pritisak na mnoge druge medije? Pa ne, ali treba pitati da li je to prihvatljivo Milanoviću i korumpiranom SDP-u. Dakle, oni su ti koji vabe Domovinski pokret u takozvanu kvazi-antikorupcijsku koaliciju. Mislim da je ova prigoda da malo ipak elaboriram ovo što sam rekao jučer, jer moram priznati da ćemo sad podvući jednu crtu na ovo generalno difamiranje, uvrede, laži i optužbe koje dolaze od poražene oporbe prema HDZ-u, ne samo proteklih godina, ne samo intenzivno predvođene kršiteljem Ustava Milanovića u izbornoj kampanji, nego se to nastavlja i sada. Sad, umjesto da neko od vas kaže da je moguće da ti kvazi pošteni oporbenjaci, lijevi koji su teško poraženi na izborima, zovu isto tako Domovinski pokret u koaliciju. Treba njih pitati to. To je njihov problem, a ne naš. Dakle, šta je ovdje bit? Ali realno je da će se dogovoriti s vama? Ne. Znači, ono što je bit ovdje je da moramo podvući crtu da ljudi koji imaju hrpe afera u svojim redovima, bez treptaja, bez trunke ograde ili samokritičnosti, su u stanju generalno optuživati HDZ.